Gradonačelnik predstavio program za obilježavanje sjećanja za mimohod i poručio je svima koji je pošao POS da ne moraju prolaziti. Kako gledate? Inače, tema mimohoda je žanska. Da, dakle, ovako, vrlo jednostavno ću reći, mislim da nije gradonačelnik taj koji će određivati ko će doći na mimohod. Mimohod kao i posjet Ovčari, kao i posjet memorijalnom groblju, a recimo u ime našeg kluba mi idemo uz ta mjesta, idemo i na sam Dunav odati počast i svim civilnim žrtvama rata. Nikome ne može zabraniti da dođe i izrazi pijetet prema žrtvama i isto tako bude u solidarnosti i empatiji sa svima onima koji su pretrpili sve te gubitke tokom rata. To je još jedan način dijeljenja Hrvatske, ja sam apsolutno protiv toga i mislim da postoje momenti gdje je jako važno da zajedno stojimo i zajedno izražavamo pijetet prema svim žrtvama koje smo imali u Domovinskom ratu.